Na sjednici gradskog vijeća idući tjedan ponovno će biti burno. Iako HDZ ima potrebnu većinu, to ih neće spasiti od oštrih kritika oporbe. SDP gradonačelnikov plan spasa košarkaškog kluba Zadar ocjenjuje nečasnim, posebno jer dolazi od ljudi koji su, kažu, klub i upropastili. Svi oni koji su doveli klub ovo stanje i doveli ovu bezizlaznu situaciju i pusto zaduživanje moraju otići i neki drugi trebaju spašavati klub. A spašavanje kluba na način da se diže kredit, da bi se vratio kredit OTP banci, jer upravo ovdje imamo sve, u zemljišnim knjigama je zavedeno da je Dalmatinska banka ima hipoteke na oko 13 milijuna kuna, znači grad će dignuti, odnosno košarkaški klub, kredit, da bi vratio istoj banci kredit, kod iste banke će dignuti kredit, pa to je zaista nakon stare zgrade kazališta Lutaka, ovo je zaista prešlo svaku mjeru i mislim da neki ljudi nisu shvatili da vremena u kojima su oni to radili su prošla, da je vrijeme desanadirizacije, da je Sanader otišao, a da su oni zadržali njegove metode postupanja. Mislimo da ćemo tome u Hrvatskoj državi stati na kraj. Neprihvatljivo je, poručuje zadarski SDP, što se klub ponovno spašava zavlačenjem ruke u džep zadarskih građana. Još jednom zahtijevaju da gradsko vijeće, kao tijelo koje odlučuje, bude konačno upoznato sa stvarnim stanjem u klubu.